Na pobunjenom istoku Ukrajine, proruski separatisti srušili su dva vojna aviona dok su se piloti uspjeli katapultirati. U Nizozemskoj, koja je u nedavnom rušenju putničkog malezijskog zrakoplova izgubila 193 državljana, dan je žalosti. Posmrtni ostaci žrtava zrakoplovima su dopremljeni u Nizozemsku. Tužan ispraćaj u zračnoj luci u Harkivu. Nakon odavanja počasti 16 tijela nizozemskih državljana, ukrajinski su vojnici unijeli u zrakoplov. Počinje vaš povratak kući. To će biti dugo putovanje. Pred nama je bolan postupak identifikacije. Ovo je tragedija neizrecivih razmjera. Izražavam najdublju sućut obiteljima i prijateljima poginulih australskih žrtava. Moje su misli i srce sada s njima. Prvi zrakoplov s ostacima žrtava srušenog malezijskog zrakoplova, u kojem je poginulo 298 osoba, sletio u nizozemsku zračnu luku Eindhoven, gdje su im počast odali članovi njihovih obitelji, stotine ljudi, premijer i kraljevski par. Većina poginulih bili su Nizozemci, njih 193. Dan je žalosti, zastave su na pola koplja. Uvijek ću se sjećati žrtava. Danas mi je rođendan i to više ću se svaki put na današnji dan sjetiti poginulih u toj strašnoj nesreći. Cvijeće i svijeća u amsterdamskoj zračnoj luci. Znao sam dvije žrtve, živjeli smo u istom gradu. Strašno je to što se dogodilo. Crne kutije koje bi trebale razriješiti misteriozni pad zrakoplova prebačene su u Veliku Britaniju, gdje počinje analiza podataka. Nedaleko od mjesta gdje je srušen malezijski putnički zrakoplov, separatisti su srušili dva ukrajinska borbena zrakoplova tipa Suhoj 25. Ukrajinske vlasti kažu da su i oni oboreni raketom zemlja-zrak s područja pod kontrolom ruskih pobunjenika. Istražujemo veze između ruskog ministra obrane Sergeja Šojgua i terorista na istoku Ukrajine. On ih je opskrbio raketnim sustavom Buk, tako da su oni mogli srušiti ukrajinske zrakoplove. Još se ne zna jesu li se piloti iz srušenih zrakoplova uspjeli spasiti. Kijev Moskvu optužuje da je suodgovorna za pad dvaju njihovih zrakoplova jer podupire separatiste. Premijer razmatra i uvođenje sankcija ruskim pojedincima i tvrtkama koje, kako tvrdi, izravno ili neizravno podupiru pobunjenike. Dao sam odboru naputak da u roku od 10 dana vladi na razmatranje dostavi popis ruskih pojedinaca i tvrtki koje financiraju terorizam u Ukrajini. I dok on prijeti Rusiji, pobunjenici ne odustaju od oružanih sukoba, pa se u Ukrajini, na razmeđu Euroazije i strateških interesa Zapada i Istoka, ne nazire mir. Idemo u Kijev, gdje nas na video vezi čeka Andrej Plenković, novi potpredsjednik Odbora za vanjsku politiku Europskog parlamenta, a čujemo da ćete uskoro postati šef delegacije za odnose s Ukrajinom. Dobar vam večer. Dobar večer. Sastali ste se tijekom dana s najvišim ukrajinskim dužnosnicima. Što ste čuli od njih? Kako ocjenjuju situaciju u zemlji i što predsjednik i vlada kane poduzeti? Pa evo, u izaslanstvu kolega iz Europske pučke stranke zajedno s predsjednikom Dolom i predsjednikom našeg kluba Weberom danas su imali razgovore i sa premijerom Jacenjukom i predsjednikom parlamenta Turčinovim sa nizom ministara. Atmosfera u Ukrajini je u biti vrlo slična atmosferi u Hrvatskoj 1991. godine. Kada razgovarate sa premijerom vidite da je on u biti ratni premijer. Situacija na istoku Ukrajine, aneksija Krima izuzetno su zabrinjavajući. Rušenje malezijskog zrakoplova i današnje rušenje dva ukrajinska vojna zrakoplova su novi razlozi de facto za uzbun ovdje u Ukrajini. Paralelizama sa Hrvatskom je izuzetno puno 91. i u tom smislu ono što danas Ukrajina očekuje vrlo jednu jasnu potporu Europske unije u ovoj situaciji, nastavak daljnjeg pritiska prema Ruskoj federaciji, budući da se pobunjenici i proruski separatisti na istoku Ukrajine nikako ne bi mogli ovako ponašati bez da imaju potporu i bez da do njih dolazi odgovarajuće i naoružanje i pomoć u ljudstvu. U tom smislu za Europsku pučku stranku ključno je da se uspostavi stroga kontrola granice između Ukrajine i Ruske federacije na istoku, a prema najavama danas slijedi novi paket restriktivnih mjera i sankcija koje je najavila kancelarka Merkel. Da, ovo što se događa u Ukrajini otišlo je predaleko, a Zapad, iako Rusiju smatra odgovornom za naoružavanje pobunjenika, i dalje samo prijeti Moskvi. Sad ste rekli da će biti novih prijetnji. Što stoji za diplomatskih igara u Briselu? Kako se ne mogu dogovoriti oko novih oštrih gospodarskih sankcija Rusiji? Jučer je bio sastanak. Vidjeli smo nekoliko sastanaka Europskog vijeća, nekoliko sastanaka ministara vanjskih poslova. Postoje 4 faze sankcija. Mislim da smo ovom najavom za
restriktivne mjere u financijskom sektoru u pogledu onih roba koji imaju takozvanu dvojnu namjenu. Mislim da je to uskoro pred nama. Također tu su i mjere suspendiranja aktivnosti Europske investicijske banke, Europske banke za obnovu i razvoj i niza drugih sektorskih mjera koje će Europska unija poduzeti. Eskalacija sukoba u zadnjih nekoliko dana mislim da je prelila čašu i da je pritisak na Moskvu i u pogledu diplomatskih napora, a i u smislu sankcija i restriktivnih mjera sada na dnevnom redu. SAD su već svoje napravile, od Europska unija to će sigurno uraditi u sljedećih nekoliko dana. A kada je riječ o Ukrajini, praktički imamo tri paralelna procesa: provedbu mirovnog plana predsjednika Porošenka, operaciju vojno-antiterorističkog karaktera na istoku Ukrajine i istodobno čitav niz međunarodnih napora uz potporu Europske unije i OSS-a da se postigne jedno mirno rješenje koje je u konačnici u interesu svima i Europskoj uniji, jer je za Europsku uniju i za njenu vanjsku politiku trenutna situacija u Ukrajini pitanje i vrijednosti i poštivanja međunarodnog prava, teritorijalnog integriteta, odnosa sa strateškim partnerima kao što je Rusija, politike i proširenja i vanjske politike i energetske politike. Nema praktički nijednog kapitalnog pitanja koje se trenutno ne sažima u slučaju Ukrajine, koja je na dnevnom redu u Europskog parlamenta i naravno odbora čijim sam potpredsjednik. Posebnu odgovornost imat ću kao budući šef delegacije Europskog parlamenta za odnose sa vrhovnom radom u provedbi sporazuma o pridruživanju, koji je, kao što znamo, jedan od glavnih koraka europskog puta Ukrajine u proteklih nekoliko mjeseci. I za kraj, unatoč svemu, moram vas pitati, može li ovako destabilizirana Ukrajina koja se bori s očuvanjem teritorijalne cjelovitosti uopće imati europsku perspektivu? Pa Ukrajina ima svoj europski put. U ovom trenutku pitanje proširenja ne samo za Ukrajinu, nego nažalost i za zemlje koje su puno bliže nama u smislu jugoistoka Europe, počevši od Bosne i Hercegovine pa nadalje, će se nastaviti njihov put, ali sigurno proširenja neće biti u sljedećih 5 godina u mandatu ove iduće Junckerove komisije, niti mandatu ovog Europskog parlamenta. Ja smatram da Ukrajini trebamo omogućiti europski put, potpunu u biti i cjelovitu transformaciju države, svojevrsnu izgradnju državnih institucija i naravno poštivati njenu cjelovitost. To je zemlja koja je, podsjetit ću, bila treća država koja je priznala Hrvatsku u studenome 1991. godine. Prema tome, njena europska perspektiva, 46 milijuna ljudi, najveća teritorijom na europskom kontinentu, nije naravno sutra, ali to je put koji je ona izabrala i koji su izabrali Ukrajinci, u krajnjoj liniji evo na ovom Majdanu koji je ovdje iza mene u kadru. Gospodine Plenkoviću, hvala vam na razgovoru. Visoka povjerenica.